Dobar dan. Zanima vas kako možete povećati svoje prihode i smanjiti troškove poslovanja uz ispravno slaganje jelovnika. Svako jelo ima svoj trošak, cash margin i popularnost. Prodaja jela, slično kao i u trgovinama, ovisi o pozicioniranju, u našem slučaju na jelovniku. Jeste li već analizirali položaj jela na svom jelovniku? Slaganje jelovnika prema grupama jela više nije primarno pravilo, a način na koji slažete svoj jelovnik može direktno utjecati na vašu prodaju i profitabilnost. Kako učinkovito poredati jela? Najgore što možete napraviti je poredati ih po cijeni, od jeftinog prema skupome. Slaganje jelovnika započnite analizom svoje prodaje. Koja su jela najprodavanija, a koja imaju najveću profitabilnost? Gosti svoj izbor često temelje na poziciji jela. Stoga, popularnost određenog jela možete podići i ispravnim pozicioniranjem na jelovniku. Evo nekoliko savjeta kako promovirati jela kroz jelovnik. Za jelovnike s jednom kolonom vrijedi pravilo da su najprodavanija jela na vrhu. Za jelovnike sa dvije kolone, gornji desni kut rezervirajte za jela koja imaju najveću profitabilnost. U jelovniku sa tri kolone, vrh u sredini jelovnika najbolja je pozicija za vaš bestseller. Posebne ponude dobro je okviriti ili koristiti podebljena slova. Jelovnik je osobna iskaznica svakog ugostiteljskog objekta i vaš primarni izvor prihoda. Posvetite pažnju dizajnu, pravopisu i točnosti. Vaši jelovnici moraju biti bez greške. Netočni prijevod jelovnika česta su tema društvenih mreža. Nemojte biti jedna od njih. Posvetite posebnu pažnju prijevodima na strane jezike. Ako želite moderno dizajnirane jelovnike prilagođene vašem poslovanju, Metro vam kao partner ugostitelja nudi besplatan dizajn jelovnika za različite tipove restorana. Odaberite predložak prilagođen vašem ugostiteljskom objektu. Popunite sadržaj i vaš jelovnik je spreman za korištenje. Za aktivaciju usluge javite nam se putem društvenih mreža ili nam pošaljite upit na dish@metro-cc.hr.